Jutro iz Osijeka koji se polako budi, noć je protekla mirno, bez nekih značajnijih intervencija, neka tako i ostane. Kiša ne pada, ali je hladno, eto i nos mi je čak pocrvenio. Mi se javljamo ispred Osječkog kliničkog bolničkog centra u kojemu crveni nosevi često borave. Vjerujem da ste zasigurno za njih čuli, to su klovnovi doktori prepoznatljivi upravo po ovome crvenome nosu, koji bolesnu djecu pa i sve ostale liječe smijehom, zabavom i veseljem i tako im zapravo omogućuju da barem na kratko zaborave na svoju bolest. S nama jutros je jedan od njih, primarijus Sekundić ili Nenad Pavlović. Dobro jutro, nadam se da se niste ozlijedili. Možda je ovako sigurnije. Evo, Nenade ili primarijus Sekundić, zapravo pravi razlog našeg susreta je audicija. O kakvoj je audiciji riječ? Tako je, radi se o audiciji 3. ožujka u 9 sati u Dječjem kazalištu Branka Mihaljevića. Audicija klaunska radionica na kojoj tražimo nove snage, nove izvođače, glumce, pjevače, dramske pedagoge, sve koji imaju nekakvog iskustva i želje u izvedbenim umjetnostima i koji se žele priključiti našoj flotili klaunova da širimo dobro, nadu i smijeh. Kada i gdje će se održati? Kao što rekoh, 3. to je 3. ožujka u 9 sati ujutro u Dječjem kazalištu Branka Mihaljevića. Koji su uvjeti i tko se sve može prijaviti osim ovih nabranih? Može zapravo svatko, zar ne? Tako je. Naravno, bitno je da imate nekakvog afiniteta ka izvedbenim umjetnostima, jer su klaunovi doktori prije svega izvođači i umjetnici. I samim time želimo vrhunskim umjetničkim nivoom i radu na klaunovima pomoći doprinijeti i donijeti nadu i smijehu bolnice gdje su potrebne. Vjerujem da ovo, budući da se vi još evo niste ni razbudili, tako možemo tako reći, ali ćete se i razbuditi ubrzo, da ovo ipak puno informacija za ovo naše jutro, pa svi koji su zainteresirani, kome se mogu obratiti, odnosno gdje mogu još pročitati detaljnije informacije? Svakako, detaljnije informacije možete naći na Facebooku ili na našoj službenoj stranici Crveni nosevi klaunovi doktori. A da, zamalo zaboravih. Znači, uvjet za audiciju. Potrebno je poslati vaš CV ili ti životopis na engleskom jeziku sa slikom na stranicu, na e-mail adresu info@crveninosevi.hr. Evo, čuli ste, poziv vrijedi za sve, ne zaboravite, 3. ožujka audicija Crveni nosevi, traže se nove snage, pojačanje. Nenade, volite li čokoladu? Svakako. Volimo i mi, a vjerujem i vi, stoga ostanite dalje s nama jer u našem idućem javljanju kušat ćemo čokoladu i kulen. Do tada vidimo se.